Za što se danas školovati kako bi se došlo do radnog mjesta? Za što se školovati kako bi i sutra bili konkurentni na tržištu rada? Odgovore ponovno nudi strojarski izazov sedmi po redu. Naime, tema ovogodišnje manifestacije upravo je budućnost. Strojarski fakultet i Slavonski Brod kroz perspektivu skorog ulaska u Europsku uniju tu moraju pronaći svoje mjesto. Kako približiti ono što se radi u istraživanju, možda više u području tehnike, ali mladim ljudima je to danas jako važno, jer oni nemaju te spoznaje, nemaju te informacije, nisu sigurni što to znači upisati studij strojarstva, što je to njih sutra čeka, to su prirodna pitanja svakog mladog čovjeka. Da li mogu naći posao? Ja odmah pitam s kojom strukom danas možete dobiti posao. Nije tako lako. Mi ipak ovdje neke stvari možemo obećati. Budućnost pokušavamo oblikovati, a ne čekati da nam stigne. Znači, pokušavamo je već sada koliko je to moguće predvidjeti, činiti korake one koji idu onda u dobrom smjeru, imamo ciljeve koje trebamo ispuniti pri tome, tako da radimo na jedan dobar način, što je prepoznalo i Ministarstvo znanosti u ostalom. Prepoznalo i ocijenilo ga jednim od pet najboljih ovakvih projekata koje su financira. Ovakav projekt ne bi bio moguć bez realnog sektora uzbog znanosti. Stoga je tu i dalje partner u organizaciji Bilfinger Đuro Đaković Montaža. U toj tvrtki ističu da na ovaj način daju svoj doprinos uspješnom spajanju obrazovanja i proizvodnje, a kao rezultat stiže im kvalitetan kadar. Potrebe su velike. Mi smo u zadnjih nekoliko godina zaposlili skoro utrostručili broj visokog kvalificiranih, zapravo visoko obrazovanih ljudi u našoj firmi. Postali smo sad još i više multinacionalna kompanija koja radi širom svijeta i tu nam je potreban kadar koji ima osnove strojarske izobrazbe i naravno novi kadrovi daleko bolje vladaju stranim jezicima koji su nam jako bitni za nova tržišta. Upravo je ovakva suradnja nešto što lokalna zajednica može samo poželjeti, posebice u vrijeme kada mladi teško pronalaze zaposlenje. Znanost je preduvjet svakog razvoja, a moram reći da ovaj strojarski fakultet već evo dugi niz godina odoljeva svim izazovima i priprema studente buduću intelektualnu elitu hrvatskog društva za nova vremena. Ono što je jako bitno da upravo iz realnog sektora, iz gospodarstva dolaze pozitivna mišljenja na studente ovog fakulteta. Ovi studenti su ljudi za budućnost i moram reći da mi u Brodu sigurno imamo jednu elitnu znanstvenu obrazovnu ustanovu u ovom segmentu. Potvrda toga je Ivan Žalec, student druge godine sveučilišnog studija, koji ovaj fakultet vidi kao najbolji početak svoje karijere. Pa svoju budućnost svakako vidim negdje u privredi. Mislim da je bolje nakon završetka studija ići prvo malo u privredu, a nakon toga možda nešto na sveučilištu rad, nakon stjecanja iskustva da, u privredi. Tijekom dva dana održat će se niz stručnih predavanja s predavačima iz inozemstva, domaćeg gospodarstva i institucija. Drugog dana organizirana je stručna ekskurzija u nuklearnu elektranu Krško.